Izađi mi u susret, ko razmetnome sinu. Istrči na cestu, prepoznaj me po hodu u daljini, još dok sam pokunjena, sva raspršena. Neorganiziranost me izjeda. Vodim neku borbu u sebi, premda ne želim, s demonima koji me odvlače od nas. Stalno rovare i ne daju mi mira. A bacaju pod nos samo suhe rogače. Nekad mi se čini da su i životinje opuštenije i da bolje žive od nas ljudi, koji smo postali toliko napeti i ništa nam više nije po volji. Ni najbolje sobe, ni najukusnija hrana, najfinije slastice i bezbroj vrsti peciva. Ništa više nikom ne znači. Valjda te normalne stvari postanu bitne kad ti se oduzme zona komfora. Kao ovim ljudima u čijim zemljama se vodi rat. Rat, moram to ponoviti, da mi sjedne, da se to stvarno događa. Nije lažna vijest na internetu. Nije izmišljena priča nekog zavjerenika teorije. To se događa. Ljudi ginu, gube stanove, kuće. Gradovi se spaljuju pod vrućinom nekog oružja koje prži na daljinu. Muškarce na silu uvojačuju, a žene i djeca strahuju. Neki su uspjeli pobjeći preko granica svoje domovine bez ičega. Sretni da su spasili glave, bar neke žene s djecom. Koliko razorenih obitelji. Kolike odvojene duše u tijelima na različitim geografskim širinama. Preko noći. Pate i strahuju jedni za druge. Brinu gdje i kamo, u nepoznatoj okolini tuđeg jezika, na koji se brzo treba naviknuti i usvojiti. Djeca pokušavaju nastaviti školovanje, kao da se nisu dogodile traume koje će zauvijek obilježiti njihovo djetinjstvo. Ma šta djetinjstvo? Život koji se preko noći ugasio. Kao plamen svijeće, netko puhne i mrak je. Nemaš više svoju sobu, nemaš više svoju odjeću, nemaš više što za jesti. Krov nad glavom je sumorno nebo, prepuno otrova i neke crvene prašine za koju kažu da je pustinska. Laž do laži. Što ne ubiju ratom, to će nevidljivim česticama iz zraka, od kojih pluća venu. Ni koža se ne može više obraniti, koliko joj je teško disat. A usta su već oguglala na hranu koja je sve samo nezdrava, sve manje živa. Što ne ubiju svime time, vjerojatno će strah presuditi. Izađi nam u susret, milosrdni. Budi naš Samaritanac na globalnoj razini. Ukoliko gostinjaca ovoga vremena te trebaju. Samo ti si u stanju platiti za bližnjeg. Samo ti znaš tko je tvoj bližnji i zašto ga tako zoveš. Sužnji smo ti, još uvijek. Unatoč što si sve dao za našu otkupninu. Izađi, žurno, tatice. Nemamo nikog ovdje tko bi stao na našu stranu. Sve su strane podijelili oni
što svijet dijele bez da ikog pitaju. Sve je otišlo predaleko, ako ti ne izađeš nam u susret. Ako ne pokažeš silama, koje se nazivaju svjetske, čiji prsten nosimo. Ako nas na vrijeme ne odjeneš haljinama iz tvoje drevne škrinje, u kojima još uvijek starinsko na sebi nosi izvorno utkanu mudrost. Izađi, siđi, pokaži se, dobri tata, da znaju da smo tvoji i da je dosta rata. Napravi gozbu, jer sinovi i kćeri ti se vraćaju. Izgubljeni bijahu, ali tvoja ljubav ih je snašla. Dvadeset osmi ožujka 2022. Mirjana Franc Benci.